Tišina govori više nego riječi. Neka se pamti. Jedanesti juli opet sviće, otočari u tišini stoje, bijeli nišani prema nebu gledaju, a srca šapuću dove svoje. Majka suzu u dlan sakriva, ime sina vjetar nosi, samo Allah zna svaku bol i svaku dovu što se prosi. Sjećanje ostaje dok je za nebom odzvanja, dovom čuvamo uspomenu i istinu kroz pokoljenja. Neka Allah podari milost onima što doše, a nama snagu da pamtimo i da se dobrota nikad ne ugasi. Neka djeca uče istinu, da se mržnja ne ponovi, da mir bude put kojim hodamo, a pravda svjetlo što nas vodi. Svako ime ima svoju priču, svaki mezar nosi glas, u dobama ih spominjemo, jer zaborav nije spas. Gospodaru, podari rahmet svim nevinim žrtvama, utješi porodice i učvrsti nas u istini, strpljenju i miru. Sjećanje ostaje u srcima vjernih ljudi, dok se dova iskreno uputi, nada nikada ne umire. 11. juli pamtimo s poštovanjem i dovom. Neka mir bude naš amanet, a dobrota naš put.